Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Gledate Dnevnik kanala RI, a večeras vam donosimo. Rafinerija nafte Rijeka kreće s proizvodnjom goriva u punom kapacitetu. Završena druga faza dogradnje, čime je Luka Baška dobila proširen pristan i bolju povezanost s otokom Rabom. Proglašen kraj epidemije koronavirusa u Hrvatskoj. Poznata svjetska kompanija Royal IHC potpisala ugovor o suradnji s Riječkim pomorskim fakultetom. Na Kvarneru i Ugorskom kotaru sutra pretežno oblačno s povremenom kišom. U rafineriji nafte Rijeka ponovno je pokrenuta proizvodnja goriva u punom kapacitetu. Svi daljni radovi na projektu nadogradnje, vrijednom više od 630 milijuna eura, moći će se odvijati istodobno s radom rafinerije. Projekt je trenutno na 76% gotovosti. U rafineriji u Rinj ponovno je pokrenuta proizvodnja goriva u punom kapacitetu, a daljnji radovi u projektu vrijednom više od 630 milijuna eura moći će se odvijati istodobno s radom rafinerije. Nastavljamo dalje sa radovima na samom srcu ovog projekta, a to je ovo što možete vidjeti iza nas. Dakle, to je delay coker postrojenje, odnosno postrojenje za obradu teških ostataka. Dakle, to je jedno sasvim novo postrojenje koje se gradi u ovoj riječkoj rafineriji zajedno sa novom lukom i sa novim silosom. Za vrijeme obustave prerade nafte od studenog prošle godine radilo se na povećanju kapaciteta jedinice za rekupaciju sumpora i hidrokrekinga. Što je tu napravljeno? Dakle, stare kolone su zamijenjene sa novima, neke stare kolone su obnovljene, zračni hladnjaci i ostala oprema je ugrađena kako bi ta postrojenja bila prilagođena za rad jednog dana sa novim postrojenjem. Ono što je odrađeno je do sada 76% cjelokupnog projekta. Što se tiče ovog starog dijela koji je bio nadograđen tijekom remonta, on je sada završen 100%. Projekt nadogradnje rafinerije nafte Rijeka trenutno je najveći industrijski projekt u Hrvatskoj. Ovo ukupno ulaganje INA-e u iznosu većem od 630 milijuna eura je jamac budućnosti rada Riječke rafinerije, a i nije to samo pitanje poslovanja, nego je to pitanje i energetske sigurnosti Hrvatske. Projekt bi trebao biti gotov sredinom iduće godine. With that actually we will increase the capacity of the crude intake of the refinery, which then will result an increased diesel production in the Rijeka refinery. With that increased diesel production, we will be able to supply the entire need of the Croatian market. But obviously, our aim is not just to supply the Croatian market, but also to supply the regional markets. Sljedeća planirana obustava rada rafinerije očekuje se početkom 2024. zbog redovitog remonta. U Luci Baška dograđen je postojeći pristan, osigurana nužna zaštita akvatorija unutar lučkog područja, te omogućen odgovarajući privez i sigurnost na vezu za linijske brodove u cjelogodišnjoj plovidbi. Lakši i sigurni prilaz imat će i vozila dostave te hitnih službi. Druga faza dogradnje time je dovršena. Dogradnjom primarnog lukobrana Vela Riva te produženje Male Rive, Baška na otoku Krku postala je sigurna luka. Projekt je to vrijedan 5,4 milijuna eura, a 85% iznosa sufinancirano je sredstvima Europske unije te 15% budžetom Ministarstva mora, prometa i infrastrukture. Danas su ulaganja u lučku infrastrukturu nešto veća od 300 milijuna eura i to želim naglasiti da je opredjeljenje ove vlade, opredjeljenje Ministarstva mora od samih početaka, točnije od 2016. godine, bio da krenemo u taj investicijski ciklus, ja to zovem renesansom na Hrvatskoj obali, gdje danas nema otoka, priobalne odnosno županije koja pokriva i priobalje, gdje nema velikih investicija u lučku infrastrukturu. Načelnik općine zaključuje kako će Baška od sada imati bolju turističku ponudu kakvu i zaslužuje. I upravo na našu luku gledam kao na jednu knjigu. Napravili smo korice, napravili smo Velu Rivu, napravili smo Malu Rivu, unutar tih korica imamo listove, što su napravili naši preci ili listovi koji će tek doći u obliku treće i četvrte faze izgradnje Luke Baška. Završetkom druge faze projekta sva će plovila biti zaštićena, sigurna će biti i veza od Baške do Lopara, a slijedi još jedna faza radova u kojoj će Bašanski Porat dobiti oko 200 novih vezova. Veli Mul je produžen za 50,5 metara, a Mali Mul je produžen za 105 metara.
Treba naglasiti da će u trećoj fazi biti produžen postojeći gat Garofulin, na koji će se napraviti tri dodatna gata svaki po 75 metara. Znači, sama ta metraža je vrlo velika i mislim veliko zadovoljstvo, ali isto tako i veliki radovi. Ono što sam spomenuo bio, više od 100.000 kubika materijala je u ovom trenutku bilo nasipano da bi se ovi lukobrani mogli produžiti. 90-godišnji Antun Rode najstariji je ribar iz Baške, a danas je imao čas svečano prerezati vrpcu. Godinama je bio zaposlenik Jadrolinije te zna koliko je prije bilo teško pristajati u Baški. U slučaju nevremena svoj dolazak morali su najaviti sirenama te bi putnike iskrcavali na lukobran umjesto na putničkoj obali. Sad će bi lakše luka. Luka je proširena, velika i sada možemo primiti puno više brodova nego prije. Da, šteta je bila dok ovo nije bilo, dok smo bili ograničeni sa primanje manjeg broja brodova, tako da se dogodilo više puta u sezoni da nismo mogli primiti neke jahte, brodove. Ovime se također podiže razina usluge za korisnike. Uređen je prilaz za osobe s invaliditetom, a vozilima dostave i hitnih službi lakše dostupan putnički terminal. Na današnjoj sjednici vlade proglašen je kraj epidemije koronavirusa u Hrvatskoj. Ukida se i jedina preostala mjera, a to je obveza korištenja maski. Iz MUP-a podsjećaju građane kojima su istekli osobni dokumenti da zahtjev za izdavanje novih isprava moraju podnijeti u roku od 30 dana. A nakon što je nadležnim institucijama prijavio kriminalne radnje u upravi KBC-a Rijeka, inženjer strojarstva Gradimir Šajn dobio je izvanredni otkaz ugovora o radu. Ovo je čak peti izvanredni otkaz u trogodišnjem mandatu ravnatelja bolnice Alena Ružića, ističu u Sindikatu zdravstva. Novi problemi u riječkom KBC-u. Inženjer strojarstva Gradimir Šajn je zbog podnesene prijave o kriminalnim radnjama državnim institucijama dobio izvanredni otkaz ugovora o radu. Nakon što sam prijavio jednog djelatnika koji je baš na takav način zaposlen u KBC Rijeka, koji je bio alkoholičar, za koga je i Baković znao da je alkoholičar i s njim se sprdao, kada sam ga prijavio da pije na radnom mjestu, nakon dva dana, nakon testiranja tog djelatnika, ja sam dobio opomenu pred otkaz. To mi je doslovce bila opomena da ne smijem više pričati, da ne smijem prijavljivati nezakonitost. Šajn tvrdi kako je sve počelo kad je Alen Ružić stupio na mjesto ravnatelja. I on se okružio takvim ljudima da jednostavno je zanemario struku i tu se jedno postavlja jedno pitanje, kao bivši prorektor za znanost i obrazovanje, on je marginalizirao sve inženjere, uopće nije da dolazi u kontakt s njima, jedine informacije do njega dolaze preko Bakovića. Ovo je već peti izvanredni otkaz u trogodišnjem mandatu ravnatelja Ružića. Pa što nije logično da se čuje druga strana? Kad je taj ravnatelj Ružić, evo to su tri žene koje su izbačene, četvrti je otišao u Nizozemsku, nije mogao naći posao zbog izvanrednog otkaza ugovora o radu. Da li je s jednim od njih razgovarao? Iz sindikata su prozvali nadležne institucije da provedu istragu u KBC-u Rijeka kako bi se razotkrile ostale ilegalne radnje koje se, kako govori predsjednica sindikata, događaju konstantno. Gradimir, zna se što je. Prijavio je, doslovce je prijavio, dakle imao je hrabrosti prijaviti kriminal i korupciju nadležnim institucijama. Prema tome neka odrade svoj posao i neka zaista kažu što se to događa u KBC-u da prestane jednostavno izbacivanje ljudi na cestu. Sljedeći korak biti će pismena prijava koju će sindikat poslati ministru Berošu, za kojeg se nadaju da će postupiti sukladno zakonu. Nastavni zavod za hitnu medicinu Istarske županije u sklopu europskog projekta Firespill dobio je vrijednu opremu koja uključuje i medicinske lutke, što će svakako dobro doći za vježbe oživljavanja. Čujete me, jeste dobro? Jeste. U prostorijama Nastavnog zavoda za hitnu medicinu Istarske županije danas je predstavljena nova oprema čija vrijednost iznosi oko 140.000 eura, a nabavljena je zahvaljujući europskom projektu Firespill. Radi se o medicinskim lutkama za oživljavanje, ali i lutkama za vježbanje oživljavanja.
Ovo je primjer dobre prakse gdje se kroz europski projekat i rad svih koji su uključeni u ovaj projekat sa naše strane uspjelo, znači, nabaviti opremu koja postaje sve skuplja i sve teže dobavljiva, a zaista je vrijedna medicinska oprema vrhunske kvalitete, jer bez i educiranih djelatnika i vrhunske opreme i vrhunskih vozila danas ne bi imali ovako pozitivne rezultate koje imamo kao zavod. U Istri godišnje imamo oko 290 reanimacija. Iz toga svaka novozaposlena osoba, ali i osobe koje iza sebe imaju dugi radni staž, periodično dolaze u edukacijski centar Nastavnog zavoda za hitnu medicinu i vježbaju reanimaciju na novim lutkama koje simuliraju stvarna stanja, kazala je pročelnica Upravnog odjela za zdravstvo i socijalnu skrb Istarske županije, istaknuvši kako veliku ulogu u spašavanju ljudskih života imaju i javno postavljeni vanjski defibrilatori. Da li doktorica Antić ili Čemerikić od nas izašao iz tog aparata i daje vam upute što da radite. Dakle, skinite svu odjeću, otvorili bismo, izložili elektrode, zalijepili na pacijenta i isporučili šok ako šok preporuka. Prije 10 godina je to bila znanstvena fantastika da koristimo automatski vanjski defibrilator na ulici, da to koriste laici, međutim, uz pomoć naših medicinskih dispečera koji daju upute, postavljeni automatski vanjski defibrilator i prethodne edukacije tih laika, a i bez edukacije mogu uz navođenje dispečera pokrenuti se neki životi, pa tako prošle godine samo na području Maistre, Vrsari, tamo su dva, ukupno 6 života od 61 su pokrenuti zahvaljujući laicima. Zahvaljujući projektu Fire Spill u Istru je već za potrebe sustava civilne zaštite stiglo 500 metara zaštitnih brana i dodatne opreme za sprječavanje širenja ugljikovodika i drugih onečišćujućih stvari uslijed neželjenih incidenata na moru i obali. A krajem svibnja očekujemo i preuzimanje vatrogasne brodice duljine od 8,5 metara, opremljene snažnim pogonskim jedinicama i vatrogasnom opremom za intervencije na moru i obali. Vrijednost broda je oko 270.000 eura. Kao što sam naziv Fire Spill govori, fostering improved reaction and cross-border emergency services and prevention increasing safety level. Dakle, radi se o povećanoj, dakle, sigurnosti za naše građane, za naše hitne službe i kažemo još jednom, to je jedan od benefita kojeg svi skupa možemo imati od, dakle, i europskih fondova, a ovaj konkretan primjer je, dakle, prekogranična suradnja Hrvatske i Italije, jer potrebe naših građana, potrebe posjetitelja Istre ne poznaju one granice koje su ljudi napravili, dakle, priroda ne poznaje granice, a na ovaj način, dakle, možemo sigurno unaprijediti naš sustav. Kompanija Royal IHC, poznata po projektiranju brodova i specijalizirane brodske opreme, potpisala je danas ugovor o suradnji s Riječkim pomorskim fakultetom. Želja je potaknuti interes studenata za određivanje studentske prakse tijekom ljetnih praznika, te pružiti mogućnost zaposlenja u tvrtki nakon završenog studija. Ugovor je potpisan. Suradnja Pomorskog fakulteta i kompanije Royal može i službeno početi. Ovi ugovori su nama zaista zlata vrijedni, jer možemo uspostaviti jednu jako dobru suradnju između fakulteta, između privrede i naravno između studenata, odnosno da studentima dugoročno ponudimo najbolje što možemo, a oni su sigurno najbolje u ovom dijelu koje se bavi projektiranjem brodova i brodske opreme. Kompanija Royal IHC, osim što je poznata po projektiranju specijalizirane brodske opreme, poznata je i po projektiranju brodova za podmorsko rudarenje i vojnih te offshore brodova. We have a slogan which is following, we are creating the maritime future. And that's also the reason why it is important for us to have students with the brains, with innovative mindset to assist us to widen our company. Suradnja je krenula već prije, a evo, nadam se i da potpisom ugovora ćemo to donijeti na jedan viši nivo koji će svakako dati mogućnost da se kako lokalno u Rijeci, tako i rekla bi u Hrvatskoj, prepozna koliko u stvari inženjerija u brodogradnji još uvijek ima prostora za rast, za razvoj.
Studentima se tako konkretno nudi mogućnost obavljanja stručne prakse tijekom ljetnih praznika te pruža mogućnost zaposlenja u tvrtki nakon završenog studija. Bez obzira što smo mi dosta orijentirani za brod, naši brodostrojari, ali današnje neke statistike nam govore da je negdje ipak jedan dio opredijelio se za brodostrojarstvo, a ne vidi svoj život na brodu, nego u konačnici svoju sreću pod suncem traži u jednoj dobroj i renomiranoj respektabilnoj inženjerskoj kompaniji na kopnu. Tijekom mjeseca svibnja Pomorski fakultet održat će još tri važne manifestacije. 18. je na rasporedu svečana promocija diplomiranih studenata Pomorskog fakulteta u Hrvatskom narodnom kazalištu Ivana Plemenitog Zajca. 23. svibnja održat će se nakon 4 godine pauze 22. međunarodna veslačka regata. 25. svibnja prigodnim programom obilježit će se Međunarodni dan žena u pomorstvu. Filozofski fakultet u Rijeci proslavio je 25 godina rada pod tim nazivom. Danas ga pohađa oko 1300 studenata na 36 studijskih programa. Među popularnima je studij psihologije s kojim su se danas mogli upoznati srednjoškolci. Filozofski fakultet je svečanom sjednicom fakultetskog vijeća proslavio 25. godišnjicu rada, odnosno preimenovanje pedagoškog u Filozofski fakultet. Filozofski fakultet u Rijeci ovog trenutka ima 1300 studenata na svim njegovim studijskim programima. Tih studijskih programa je 36 u koji ulazi prijediplomski studij, diplomski studij, doktorski studij, specijalistički studij i izvanredni studij. 25. obljetnica Filozofskog fakulteta je već jedan lijepi broj godina, mada je činjenica da Filozofski fakultet baštini puno dublju prošlost ili dalju prošlost, ako tako smijem reći. Filozofski fakultet ima istaknutu znanstvenu djelatnost u projektima. Imamo projekte Europske komisije, European Research Council, Horizon 2020, ESF projekte koji su upravo u dovršavanju, a tiču se prije svega usklađivanja studijskih programa sa tržištem rada i projekt koji evo upravo je završen i na završnom je vrednovanju. Primorsko-goranska županija ne bi bila ovako razvijena da između ostalog nema jako sveučilište i filozofski fakultet, poručila je Dita Stilin. Posebno važan između ostalog za županiju jer obrazuje buduće profesore, buduće nastavnike, buduće odgajatelje koji su izuzetno nemjerljivi za obrazovanje od predškolskog do srednjoškolskog. Neki odsjeci fakulteta stariji su od samog sveučilišta. Već to samo govori o tome koliko je zapravo Filozofski fakultet važan i bitan sveučilištu u Rijeci, naravno kroz svoje studije, naravno kroz svoja istraživanja, ali tu su i mnogobrojni centri, to je i ekspertiza stručnjaka koji pomažu da ovo sveučilište bude bolje mjesto. U sklopu dana Filozofskog fakulteta, Udruga studenata psihologije Psirius i Udruga studenata anglistike Slang pripremili su projekt za srednjoškolce pod nazivom Moj prvi dan na faksu. Organizirali su radionice kojima su srednjoškolcima predstavili neke od najzanimljivijih kolegija na studiju psihologije. Istra je, gledajući sustav civilne zaštite, spremna za nadolazeću turističku sezonu. Nedostatak kadrova u zdravstvu, ali i manjak vatrogasaca, neće ih spriječiti da na najbolji mogući način odrade ljetne mjesece. Načelnik županijskog stožera Dino Kozlevac nakon sjednice izvijestio je medije da su na njoj bili prisutni osim članova stožera i predstavnici turističkog sektora, zdravstva te svih onih ustanova, institucija i službi koje su na neki način povezane s turizmom, te da su u potpunosti spremni za nadolazeću ljetnu sezonu. Podsjetio je da u špici sezone na području Istre u jednom danu zna biti pola milijuna gostiju, što je zajedno s domaćim stanovnicima čini oko 700.000 ljudi. Većinu ljudi su u malim prostorima, kampovima, hotelima, turističkim naseljima i sada sve više na prostoru cijele županije. Prema tome, to govorim u smislu da svaki mogući problem ugrožava odmah veći broj ljudi. Zato moramo biti spremni, imamo iskustva. Građanima Istre poručujem
a i gostima koji dolaze na područje Istre, da će imati odgovor na bilo koji mogući problem nadležne službe i cijeli sustav. Da li ćemo biti efikasni, ne ovisi uvijek o nama, ovisi o meto uvjetima, o raznim razlozima, ali da ćemo na najbolji mogući način u što kraćem vremenu odraditi sve da spasimo ljude, životinje i imovinu. A što se turista tiče, poznamo dobro sustav kako je u Europi pa i u svijetu. Mnogi turisti imaju bolji sustav zaštite kad su u turizmu kod nas nego što imaju u domicilnim zemljama. Nakon što je vlada na današnjoj sjednici proglasila kraj epidemije koronavirusa, Kozlevac kaže da će se sada stožeru u cijelosti posvetiti mogućim potencijalnim ugrozama kao što su primjerice nevremena i druga. Hoće li ovogodišnja sezona biti izazovna kao prošlogodišnja, teško je reći, kaže načelnik županijskog stožera. Prošle godine je bila posebno teška jer je bila sušna, izazivala je probleme već i sa opskrbom vode, nismo morali uključivati sustav, za razliku od naših susjeda Slovenaca tu u Primorskoj, gdje su vozili sa stotinama cisterni vodu. Nadam se da kod nas neće treba, situacija je bolja nego što je bila i prošla godina ovo doba, ali za sve moguće izazove smo spremni i poznajemo službe, znamo se, gledajte, u cijelom sustavu negdje djeluje oko 5000 ljudi. Prema tome, 5000 ljudi na području Istarske županije, što u direktnim službama koje se bave zaštitom i spašavanjem, što u svim ostalim pravnim osobama koje u datom trenutku mogu pomoći. Od komunalnih poduzeća, građevinskih poduzeća i svih onih drugih pravnih osoba koje mogu dati svoj doprinos. Kao poteškoće s kojima se sustav civilne zaštite suočava je manjak kadrova u zdravstvu, teškoće u pronalasku vatrogasaca, no unatoč tomu to neće utjecati na spremnost stožera i svih službi da na najbolji mogući način odrade turističku sezonu, poručuje Kozlevac. Dobrotvorna manifestacija Džir za Rožice održat će se u subotu 13. svibnja. Start je u 10 sati u dvorištu prihvatilišta za beskućnike Ruže Svetog Franje, a cilj ispred svetišta na Trsatu. Svi ste pozvani. Džir za Rožice, prihvatilišta za beskućnike Ruže Svetog Franje, održat će se po drugi put. Cilj je kroz jednu ležernu sportsku aktivnost osvijestiti građane o postojanju problema beskućništva u Rijeci. Mi trenutno imamo 7 korisnika trenutno kod nas smještenih. Evo, radimo i uvijek nas ovakve stvari jako, jako vesele. Prvenstveno zbog toga što zapravo one pokazuju da dakle, građani, da ljudi itekako misle na beskućnike i da nisu ih zaboravili, da ih ne smatraju manje vrijednima, da ih ne smatraju nekim građanima drugog reda. Događaj nije isključivo natjecateljskog karaktera i namijenjen je svim dobnim skupinama. Ne moraju svi biti trkači, znači sprinteri. Prošle godine smo imali sudionike koji su se prošetali kroz cijelu turu. Neki su išli u šetnju sa svojim kućnim ljubimcima. Imali smo predškolarce, starije osobe koji su došli sa štakama kao treću nogu s pomoć. Tako da zapravo to je jedan, kao što samo ime kaže, džir, znači nije ni šetnja, ni utrka, nego je sve za svakoga. Start džira za Rožice je u subotu u 10 sati u dvorištu prihvatilišta za beskućnike Ruže Svetog Franje, a cilj ispred svetišta Majke Božje Trsatske. Sama utrka, znači, ima relaciju između Kozale do Trsata, zapravo je i poveznica samog našeg djelovanja. Džir za Rožice nudi priliku sudionicima da učine i dobro djelo. Osim dobrobiti kretanja i druženja s beskućnicima, poželjno je i davanje dobrovoljnog priloga. Donacije idu za rad prihvatilišta. Mi, kažem, imamo jako puno toga. Od kreativnih radionica, prehrane, kozmetike, tu tako da ima, ono, svega ima. Kotizacija se može donirati na licu mjesta, pred početak utrke ili uplatom na račun ispisan na ekranu. Bilo je to sve u Dnevniku za večeras. Hvala vam na pažnji i ugodan nastavak večeri.